Iduće minute Dobar dan Hercegovino posvetit ćemo online studentskom servisu koji će javnosti biti predstavljen za nekoliko dana. Članovi ovog projekta otkriće nam o kakvom je točno servisu riječ i koji su mu ciljevi. Redom pozdravljam Kristijana Marića, predsjednika online studentskog servisa. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala vam na poziv što ste nas pozvali u naš TV. S nama je i Iva Đikić, glasnogovornica. Poštovanje, Suzana. Također tu je i Andrej Vasilj, odjel podrške studentskog servisa. Dobar dan i vama. Dobar dan. I Jozo Vasilj, administrator. Dobar dan i vama. Dobar dan. Evo, Kristijane, krenut ćemo od vas. Prije dva mjeseca bili ste naš gost u emisiji Dobar dan Hercegovino. Tada ste tek najavili ovaj projekt, a evo danas već govorimo o konkretnoj realizaciji. Naravno. O kakvom je točno to u projektu riječ? Online student servis je jedinstvena i moderna web platforma koja ima za cilj povezati s jedne strane studente, s druge strane poslodavce u jednu veliku zajednicu s ciljem zadovoljavanja obostranih potreba. S jedne strane studentima se nudi pored njihovog teorijskog znanja i praktičnog znanja koje će biti naplaćeno naravno, a poslodavcima se nudi veliki izbor raznolikih studenata iz svih studijskih grupa kojima ćemo omogućiti poslodavcima manje administrativne i zakonodavne troškove, što utječe na ekonomičnost samog poslovanja njihovog. Servis će znači u četvrtak biti javno predstavljen na konferenciji koju vi organizirate u Intera tehnološkom parku s početkom u 18 sati. Da. Kakav je program konferencije? 24.11. to je studenog u četvrtak. Konferencija, to je predstavljanje organizirano u Interi. To je naš partner i suradnju imamo s njima već. Plan je ovako, od 17.30 do 18 sati je registracija sudionika. Na to od 18 do 18.15 ću ja osobno predstaviti pomoću prezentacije i malo govora čitav projekat, ideja kako je došlo od početka do kraja i koji su nas sljedeći koraci. Nakon toga smo planirali poslovni panel na temu obrazovanje, praksa i posao. Kako od obrazovanja, od samog obrazovanja, teorijskog znanja, preko praktičnog znanja doći do posla i što je potrebno pri prijavi na poslu najbolje napisati, odnosno u svoj životopis pridodati. Na gosti u gostovanju će biti gosti, bit ću tu ja, bit će Bruno Bokšić, student, inače dio ISEC-a iz Mostara i bio je na državnoj razini. Tu je još Ivana Perković, ona je HR menadžer u Ensoftu, Human Resource ljudske resurse. I tu je još naša Darija Bakula koja već vodi dugo moju praksu, koja je završao utorak i nastavit će nam daće nam nekoliko savjeta u vezi prakse i što je se sve dogodilo ovih godina. Evo, mogu reći kako je pohvalno, imate jako puno djevojaka uključenih u ovaj projekt. Hvala lijepa. I naravno vaš urednik sa naše TV, Marko Zeko, on će biti moderator na našem tom poslovnom panelu. I nakon toga od 19 do 20 sati smo planirali kratki networking business to business i business to student. Znači razgovor između studenata i poslodavaca i poslodavci s poslodavcima da malo zbližimo te neke određene dvije strane koje su sad u ovom trenutku odvojene. Dobro, evo Ive, idemo dalje s vama. Znači, vi ste ujedno glasnogovornica, u odjelu ste za odnose s javnošću. Koji su točno vaši zadaci, odnosno na koji način vi promovirate ovaj studentski servis? Pa gledajte, iz početka smo znači krenuli sa, naravno, web platformom, Facebook stranicom i Instagram stranicom. Neki su nas mediji čak sami našli preko Facebook stranice, kontaktirali su nas i naravno pitali su nas da li možemo dati neki intervju. Ostale medije smo sami kontaktirali. Znači, to su bile većinom e-mail poruke ili neki pozivi. Da li su one zainteresirani možda da objave takav projekat i da možda dočaraju javnosti da je nešto novo došlo. I nakon toga, znači, dobili smo dobar feedback od njih. Znači, svi su prihvatili da nas izreklamiraju. Ja bih tu naglasila, znači, tri televizije. Naša TV, Prvi TV i City TV. Pored njih, znači, bilo je gostovanja i na radijima. Recimo, Radio Tomislavgrad, običan radio i Radio Dobre vibracije. A pored njih imamo i portale koji prenose, znači, svaku važnu vijest koju mi u biti kažemo da je vrijedna spomena.
glavni portal i ujedno jedini koji znači širi te informacije, da se mi više ne bi mučili pa svima pojedinačno slali, je menadžer BA. Znači, sa njima smo ostvarili dobru suradnju. Jako mi je drago što imaju sluha za jedan ovakav projekat i podržali su nas u dosta toga što radimo. Evo, drago nam je tu. I ovim putem zahvala njima ide. Naravno, evo i naša TV, kao što ste rekli, aktivno se uključila. Naš kolega Marko Zeljko bit će moderator konferencije. Vi također već imate znači, tu svoju stranicu gdje se poslodavci i studenti mogu prijaviti. Pa evo da nam nešto kažete i o samoj stranici, kako ona zamišljena. Znači, ja sam Joza Vasilj, ja se znači, brinem da na stranici što se tiče administracijskog dijela od prijave registracije studenata, slanja potvrde o redovnom studiranju, kad poslodavci imaju neki problem, ja prvo kontaktiraju mene, pa tek onda ja prosljeđujem kolegi support. Pa studenti se mogu jednostavno registrirati na našu stranicu, moraju samo ispuniti svoje osobne podatke, ime, prezime, e-mail, koji fakultet studiraju i te onda uslikati ili jednostavno poslati nama svoju potvrdu o studiranju. I onda već imaju aktiviran akaunt. Znači, registracija i potvrda o studiranju su potrebni kako bi mogli biti vaš plan. Točno tako, da. Dobro, a što se tiče ove druge strane, poslodavaca? Što se tiče poslodavaca, to smo gledali da olakšamo i da bude i njima jako jednostavno kao i studentima. Znači, i oni trebaju upisati svoje osobne podatke, ime prezime, ime firme, na koji način surađuju i tako dalje. Evo, čula sam kako vi već imate neke sponzore. Što ukoliko dođe do nekog problema između, ne znam, nedostatka možda komunikacije između samog poslodavca i studenata, uvjerujem da se odjel za podršku brine za to? Da. Što se tiče znači, problema pri komunikaciji, mi znači, kontaktiramo odmah putem maila, pozivom određene sponzore osobe da što prije riješimo taj konflikt. Dobro, je li vi sami radite u tom odjelu, vas ima više? Ja trenutno radim sam na support odjelu. Evo, nadamo se ako se cijeli ovaj projekt proširi, kako će biti još studenata. Ekipa cijela nije danas s nama, pa evo možete pozdraviti ostatak. Može. Ovako, što se tiče, ja sam tu kao Kristijan Marić, predsjednik studentskog zbora. Tu sam zadužen za sponzorske i poslovne suradnje. Mi sa pravnim osobama potpisujemo ugovore određene suradnje kako bi legitimno mogli obavljati poslove, a svi studenti, kao što je naveo Jozo koji se registriraju preko nas, oni rade to u ime naše udruge. Mi smo udruženje studentski servis koji smo registrirani na državnoj razini. A online student servis je naš glavni projekat i preko njega obavljaju se ti poslovi kako bi sve to legitimno moglo biti riješeno. Što se tiče samog poslovnog dijela, poslodavcima i sponzorima svima je omogućeno da odaberu primjerice koji će broj studenata za poslove biti i to je lako obradio. Recimo, kako ide taj posao? Poslodavac, nakon što popuni sve svoje podatke i nakon što objavi oglas za posao, student mu pošalje upis za taj posao, to jest aplicira se za posao. Poslodavcu dolazi putem poruke, odnosno putem maila, potvrda da je student aplicirao. Poslodavac potvrdi studenta, student odmah automatski dolazi potvrda da je poslodavac potvrdio njega i da on mora potvrditi dolazak. Znači, sve je nekako uvezano? Ništa... Uvezano sve, znači sve u jednom kliku. U tri klika imate od registracije do posla, u tri klika je sve riješeno. I tako je nakon posla. Nakon posla, kad se posao završi i nakon što se riješe određene stvari što se tiče ugovora o djelu i potvrdi, u tri klika poslodavac i student ocijene, komentar ostave o drugoj strani i učitaju taj ugovor, taj dokument koji će mi potvrditi njihov dolazak na posao i obavljanje poslova. I nakon toga elektronskim putem se šalje faktura koja je elektronskim žigom opečaćena i nakon toga poslodavac uplati nama taj određenu naknadu za studenta i mi nakon toga prosljeđujemo njemu. Gdje studenti koji su zainteresirani ovi poslodavci mogu pronaći više informacija? Na našoj stranici onlinestudentservice.com. Dobro, evo idemo mi dalje. Znači, rekli smo studenti se mogu prijaviti i čuli smo što je potrebno. Znači li to kako je prijava besplatna? Da, prijava je besplatna. Znači svi studenti se mogu prijaviti? I svi studenti i svi poslodavci se mogu prijaviti besplatno.
Jesi li vi zadovoljni obzirom koliko ste do sad skupili sponzora i poslodavaca? Pa jesmo, da. Evo što možemo očekivati sa servisom u nekom budućem razdoblju? Ive, možda da nam vi odgovorite na koji način želite još promovirati ovaj Može, nema problema. Evo, znači, što se tiče daljih planova za online student servis, to je znači plan da i za nove godine dobije online student servis aplikaciju. Trenutno se na tom radi, znači pravimo taj mali kao projekat, kako će aplikacija izgledat. Znači jednostavno da olakšamo studentima da ne moraju svaki put ulaziti na web. Nakon toga, kada se uhodamo s poslom u Mostaru, znači na području Hercegovine, onda idemo, širimo se na cijelu BiH. Znači, ti su nam planovi za budućnost i mi se nadamo da ćemo ih ostvariti i hoćemo. Drago nam je to čuti da ste samouvjereni. Mi vam naravno želimo puno sreće. Evo još nešto što mene zanima. Znači, naglasak je na sezonskim poslovima, ako se ne varam. Znači, sezonski poslovi za studente. Tako se vi to nekako zamisli, vjerujem, za početak. Ovako, za početak smo mi to zamislili prvo da bude kao samo za poslodavce. Nakon toga smo mi to proširili na medije. Trenutno imamo već 30 suradnji. 10 medijskih suradnji, 6 poslovni i 14 sponzorski. Na to svemu je zaslužena naša ekipa, ja kao predsjednik i kao taj menadžer glavni za suradnje, Iva kao PR, Andrej je tu kao support, odnosno podrška, Jozo je tu za administraciju, ali naglasio bi još 4 ljudi koji su tu baš pomogli, Anton Jančić i Filip Čorluka koji su tu kao programeri i zaduženi su za čitavu funkcionalnosti naše stranice. Naš grafički dizajner, to je dizajnerica Vedrana Ivanković i Anto Lukić koji je isto tu za određene suradnje što se tiče poslodavaca i sponzora. Naš projekat kao projekat kako je nastao i počeo 1.10. mi nismo očekivali toliki odaziv u početku i znamo da je stvarno to što se kaže od trnja do zvijezda, ali sad imamo 30 suradnji i nastojimo do kraja godine to podići na malo veću razinu i naši sljedeći koraci su suradnja sa sveučilištom u Mostaru i sa univerzitetom. To je omogućeno putem udruga, to je sa sveučilištem, to je studentski zbor koji ima ujedno i glas u senatu sveučilišta i samim time suradnja s njima. Mi smo već kao projekat, trenutno smo projekat privatan, ali kad dostignemo tu suradnju sa sveučilištom i univerzitetom preko unije studenata, postajemo sveučilišni projekat koji nam dopušta da apliciramo za određene investicijske fondove koji će nam omogućiti da proširimo i napravimo jednu trenutno stabilnu mrežu poslodavaca i studenata u Mostaru, a nakon toga su na koraci da širimo to dalje. Istu ovakvu ideju sličnu su imali momci u Danskoj, to su produžili prema Švedska, Norveška, Velika Britanija, Njemačka. Ovo je prvi ovakav projekt u Bosni i Hercegovini. U Bosni i Hercegovini prvi projekat. Slični ima studentski servisa, ima već, ali ne rade ovako kao mi. Ovaj projekat o kojem ja govorim u Danskoj, isto slično, ali isto dokumentacija se obavlja sve ručno u nas, elektronski. Jedini ovaki oblik u svijetu koji smo mi istražili je u Australiji i momci su za 5 godina pokrili čitavu Australiju. I to je stvarno zahvalno reći, jer pored čitave te muke za potraženje, svemu oni danas trenutno imaju preko 500.000 studenata registrirani i daju preko 150.000 poslova kratkoročni. Što ste vi pitali za sezonske poslove, naš je cilj omogućiti studentima svih studijskih grupa poslove. Da oni, ako su studenti primjerice agronomije, da imaju poslove u agronomiji. Student prava da ima posao u pravnom sektoru. Ujedno znači da obavljaju praksu. Obavljaju praksu i to nam je u biti cilj da nakon određenog vremenskog razdoblja, primjerice od godinu ili pola godine, da omogućimo da čak i promijenimo ako treba i sustav obrazovanja koji će dopustiti studentima da obavljaju praksu putem studija. Nakon primjerice 5 godina vi završite studije, a nemate dana prakse niti praktičnog rada. A to je omogućeno i to je moguće i to već djeluje sigurno u Njemačkoj i u razvijenim državama. Zašto ne bi u Bosni i Hercegovini? Evo, mi se iskreno nadamo kako će i kod nas zaživjeti. Mi nemamo više vremena. Hvala vam puno što ste došli u našu emisiju i dali nam više informacija o online studentskom servisu. Evo, samo bih još za kraj pozvao sve poslodavce i studente 24.11. u četvrtak da dođu u 18 sati u Intera tehnološkom parku. Radujemo se vašem dolasku. Vidimo se tamo svakako. Hvala još jednom. Hvala vam.
Poštovani gledatelji, naši gosti bili su članovi online student servisa Mostar koji će u četvrtak s početkom u 18 sati u Tehnološkom parku Intera biti javno predstavljen. Kao što ste čuli, zamišljen je kao web platforma koja povezuje studente i poslodavce. Ukoliko ste u mogućnosti, svakako posjetite ovaj događaj.